Predstavljamo novi FS Racing Team, studente sa Fakulteta strojarstva i računarstva Sveučilišta u Mostaru. Samostalno dizajnirati, izgraditi i marketinški razviti trkaći bolid zadatak je na koji se odlučila još jedna generacija studenata. Cilj projekta je između ostalog naučiti studente kako funkcioniraju tvrtke. Glavno cilj ovoga projekta da je studenti stečeno znanje na fakultetu primjenjuje konkretno na nečem, a to je na primjer izrada bolida. Mi smo sami ovdje u kompletnu izradu bolida od šasije, cijevi. Svi dijelovi izrađeni na bolidu su nastali na Fakultetu strojarstva i računarstva u Mostaru. Ovaj bolid je bio na natjecanju prošle godine u 9. mjesecu gdje smo za naše ostvarili dosta dobre uvjete za prvo natjecanje. Kroz ovaj projekat studenti stječu iskustva i upoznaju se sa novim programima koji bi im mogli pomoći u budućem zaposlenju. Na članstvo me potaklo primjena praktičkih znanja i stjecanje novih iskustava. Sve što naučimo na fakultetu kroz ovaj projekt možemo na jedan jedinstven način primijeniti u praksi i vidjeti što sve to možemo postići svojim znanjem i učenjem na fakultetu. Studenti su imali veliku motivaciju za unapređenje novog bolida. Pa konkretno motiviralo me to što idemo na natjecanja, na razna natjecanja, upoznajemo druge ljude, vidimo kako su drugi timovi to uradili, kako se mi možemo poboljšati, kako drugima pomoći i promicanje ovoga projekta kroz daljnje generacije. Nakon planiranja i projektiranja bolida slijedi prikupljanje dijelova, testiranje, ali i dorada u praksi kako bi novi bolid bio spreman za natjecanje. Za projektovanje bolida su neophodni i sponzori. Pa s tim da su moje kolege sa prošlim bolidom postigli jako dobar rezultat, smatram da sada s novim timom i sa svim tim znanjima, njihovim i našim, možemo unaprijediti taj bolid da bude još brži, još bolji. Novi FS Racing Team sada očekuje naporan rad koji će zahtijevati puno vremena i truda.